da li može jedan ministar ne priznavati instituciju predsjednika? Da li ga vi priznajete kao predsjednika i da li možemo jednostavno odlučiti da nećemo priznavati neku instituciju, s obzirom da je to ipak volja građana? Kolega Habijan se tu referirao na način, dakle, kada je u trenutku predsjednik Milanović došao na tiskovnu konferenciju predsjednika SDP-a i rekao ja ću biti kandidat za predsjednika Vlade. Nakon toga se pojavio i na sjednici glavnog odbora SDP-a. Vi imate Ustav Republike Hrvatske kao najviši pravni akt, imate zakone Republike Hrvatske koji izričito propisuju da predsjednik Republike Hrvatske ne može biti stranački. Dakle, znamo da u povijesti svi predsjednici kada su došli na tu funkciju su podnijeli ostavke na svoje članstvo u strankama. Tog trenutka kada je predsjednik stao uz Grbina, tog trenutka kada je došao na glavni odbor SDP-a, on je automatski sam sebe poništio po Ustavu i po zakonu. Pa nije, po Ustavu postoji procedura ako hoćete opoziv predsjednika. Dokle god je on predsjednik, da li bi trebao ministar poštovati u instituciju predsjednika? Jer, kažem, ima procedura kako ide opoziv predsjednika. Ta procedura se nije dogodila. Da, ali ovdje ne govorimo o opozivu, ovdje govorimo što je on sam svojim postupcima napravio. Dakle, vi morate isto biti svjesni da svatko od nas nije samo ime i prezime i osoba, nego i institucija. Pogotovo predsjednik države. Dakle, on je institucija koji je zadužen ne samo da prati Ustav, da prati trodiobu vlasti, da sve funkcionira, nego da se prvi među jednakima drži toga Ustava i zakona, on je to prekršio. Nije to prekršio kolega Habijan.